Dakle, mi zbog nekih lokalnih koalicija, gdje je naravno najveća ona u Zagrebu, imamo stalnu komunikaciju i stalno usudio bi se reći suradnju. Čak i neki događaj u protekle nekoliko mjeseci su pokazali da komunicirati trebamo još i više jer imamo zajedničke ciljeve. No ono što je glavni cilj SDP-a i mislim da smo na dobrom putu, to je da i dalje ostanemo najjača oporbena stranka, da pokažemo da smo najjača opozicija HDZ-u i da kao takvi smo sposobni oformiti blok koji će na idućim parlamentarnim izborima biti pobjednik. Mislim da smo na dobrom putu i vidjet ćemo što će se još putem događati. Znači, jeste li onda vi pokrenuli razgovore o okrupnjavanju tog oporbenog bloka i sudjelovali već? Pa dakle, to bi bila presmijena izjava zato jer doista sa ekipom iz Možemo imamo stalnu komunikaciju. Naravno da se uvijek oko svega ne složimo, ali komunikacija postoji. A i jednima i drugima nam je cilj da one lokalne jedinice gdje zajedno obnašamo odgovornost vlasti idu naprijed da budu bolje. Najbolji primjer je za to grad Zagreb gdje smo vidjeli što su nam Bandić i HDZ ostavili, a sigurno da onda na tom valu se razgovara što napraviti bolje za državu i kako maknuti ovu nesposobnu vladu koju imamo danas.